Svjedoci kažu da su osjetili podrhtavanje na planini prije nego što se pokrenulo klizište. Spasioci pokušavaju doći do onih koji su zarobljeni u više od 100 zatrpanih kuća. Preživjeli kažu da su izgubili sve. Jedino što mogu reći jeste da sam tužan. Toliko sam zhrvan da ne znam što reći. Tužan sam zbog svoje majke, kako mi je posluživala hranu svaki put kad bih došao ovdje. A sada nema ništa. Kiša je padala sedmicama prije nego što je klizište odnijelo puteve i mostove. Predsjednik Guillermo Lasso proglasio je vanredno stanje u 14 pokrajina pogođenih ekstremnim vremenskim prilikama, kao i zemljotresom ranije ovog mjeseca. Obećao je posjetiti Alausi kako bi se sastao s preživjelima. Pratimo tamošnje vremenske prilike kako bismo i danas pokušali posjetiti. Vlada je u potpunosti posvećena i fokusirana na tragediju Alausiju. Kišna sezona u Ekvadoru trajaće još 2 mjeseca. Ljudi koji žive u preostalim kućama u Alausiju nadaju se da neće biti dodatnog urušavanja. Armin Totić, Al Jazeera.